A sinoć je odigrana i druga polufinalna utakmica svjetskog prvenstva u Rusiji. Svi već znate da su naši susjedi Hrvatska prošli u finale pobjedivši Englesku rezultatom 2:1. A u finalu se sastaju Francuska i Hrvatska. Sa nama danas u studiju jeste naš kolega sportski novinar Muhamed Bikić. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Da odmah prokomentarišemo na samom početku utakmicu Hrvatske, pobjedu zapravo Hrvatske sinoćnoj utakmici. Pa dobro, sada... Je li očekivano bilo? Pa u jednu ruku, kako se odvijala utakmica i kako je cijeli ambijent tog svjetskog prvenstva, obzirom da hrvatska reprezentacija zaista ima maksimalan učinak, bez obzira što su dvije utakmice igrali na produžetke i preko penala plasirali se u četvrtfinale, odnosno u polufinale. Jučer Engleska je, odnosno sinoć, bukvalno igrala prvi 10 minuta, 15, ona je postojala, poveli su se 1-0, međutim poslije je sve bilo u znaku hrvatske reprezentacije, koja je zaista pokazala sinoć po ko zna koji put karakter, kolektivnost, sjajnu igru, borbenost, i to je donijelo možda i u regularnom toku mogli su da pobijede, jer su zaista pred kraj i utakmice i pred kraj prvog produžetka doslovno nadigrali Engleze u svakom segmentu i mogli su da ostvare prvu i prije pobjedu. Međutim, što sretni, što spretni Englezi, uspjeli su da taj rezultat 1-1 održe do drugog produžetka. Međutim, tada je Hrvatska zaista krenula još silovitije i još mi u glavi jedan detalj, čini mi se Brozovića ili da mogu da se sjedim koji je igrač bio u pitanju, kada u jednom momentu trči bukvalno van terena, uzima loptu da izbaci što prije auto. Osjetili su naši zapadni susjedi da mogu da savladaju Engleze, da ne čekaju penale kao što je to bilo prethodnim utakmicama, i onda su golom Marija Mandžukića ostvarili svoje snove i ponovili, odnosno sada još veći uspjeh su ostvarili, jer su prije 20 godina na svjetskom prvenstvu u Francuskoj osvojili treće mjesto, isto su igrali polufinalu i ostvarili su plasman u finali. Ja moram reći jedan detalj koji sam ja rabio sve vrijeme i u emisiji Top Mundial koju radim na TV Sarajevo. Ja sam imao priliku s Marijom Stančem, hrvatskim reprezentativcem, razgovarati uči samog svjetskog prvenstva i poznavajući Marija i vrlo realnog i objektivnog, i on je igrao na svjetskom prvenstvu u Francuskoj prije 20 godina, on je rekao da će ova generacija Hrvatske ostvariti korak više, odnosno stepencu više, i onda mi je uvijek u glavi bilo, kroz sve emisije sam uvijek se vraćao na njegove te rečenice, to znači da će Hrvatska biti druga ili prva. Samim plasmanom u finale mogu biti najmanji drugi, mogu biti viceprvaci svijeta, odnosno prvaci ukoliko budu bolji u nedjelju od Francuske. Zaista pokazali su da se onako itekako kvalitetna reprezentacija kroz čitavo ovo prvenstvo, ali da malo se osvrnemo i na ostale utakmice svjetskog prvenstva, kako se vi to gledate, koliko su tu bile dobre utakmice, je li zaista onako ove reprezentacije koje su ostale zasluženo ostale ovo? Ovo je, ja pamtim svjetska prvenstva od Argentine, 78, 82. Španija, 86. Meksika, 90. Italija, 94. Amerika, 98. Francuska, 2002. Južna Koreja, 2006. Njemačka, 2010. Južna Afrička Republika, 2014. Brazil i 2018. Rusija. Što pamtim, što sam gledao. I moram reći da je zaista ovo jedno od najboljih, bez obzira što je u Brazilu učestvovala Bosna i Hercegovina, to nam je bio najsretniji trenutak, to je prvi utakmica protiv Argentine, ovaj put nas nije bilo. Međutim, jedna super organizovana, sve čestitke idu Rusiji, državi kao organizatoru, sjajne utakmice, sjajne posjete, bez jednog incidenta, bilo kojeg karaktera, zaista jedno najljepše svjetsko prvenstvo, posebno ono što će ostati u sjećanju je tehnologija Nova VAR, koja je puno, puno pomogla da bude... Da, dosta se i o tome je zaista govorilo. Da što budu utakmice regularnije, u slučaju normalno sudija griješić, svim i griješim, ljudski je pogriješiti, i kod tih pogrešaka VAR je dosta utjecao da bude što regularnije,
odluka, doduše bilo je puno penala, međutim nijedan penal nije sviran kao nepostojeći, iako je bilo nedoumica, bio je VAR i to je zaista jedan veliki pomak i onda sa sjetom se sjećamo svjetskog prvenstva u Brazilu. Da je Bog nam tad bio VAR, onda bi Džeki priznali gol protiv Nigerije, mi bi se sigurno plasirali u naredni krug. Mi uvijek to vježemo za Bosnu i Hercegovinu. To bi tek tada bilo slavlje zaista veliko, jer znamo kako je bilo slavlje i kako su građani Bosne i Hercegovine zapravo dočekali tu vijest. Dama je ostalo... Ostala ta jedna žal što nas nema na ovom svjetskom prvenstvu koje je zaista, kažem, sjajno organizovano. Međutim, šta se desilo na ovom svjetskom prvenstvu? Pokazalo se to da je ipak kolektivna igra najbitnija. Eliminisane su reprezentacije koje su se vezale za jednu zvijezdu kao što je Argentina, Messi, Portugal, Ronaldo, Neymar, Brazil. Sve to nazovemo favorite. Oni su ipak bili u prvom planu da će osvojiti svjetsko prvenstvo u Rusiji. Međutim, vrlo brzo su ispali. Njemačka je već u prvom, Njemačka isto koja je branila naslov iz Brazila, već je ispala u prvom krugu. Argentina u drugom. Poslije su ispali. Španija isto ispala. Znači, možda prvi pet favorita ispali su bez ispaljenog metka. Neki drugi krug favorita možemo slobodno reći da su bile ove reprezentacije koje su se plasirale u polufinale, i Francuska, i Belgija, i Hrvatska, i Engleska. E sad, moram preći na Francusku, uvijek se vratim. To sam stalno potencirao i kroz emisije, i kroz komentare, kolumne, i bilo gdje da sam gostovao, a moram to podijeliti. Možda sam i rekao u As ekskluzivu u jednoj emisiji, ne znam ko je mogao biti gost, da li Fernand Salčinović u posljednjoj u ovoj sezoni, sam rekao za Francusku. Prije 3 mjeseca, čini mi se, Marti bio mjesec, ja se dobro sjećam, gledao sam neku utakmicu, ne znam ko je igrao, ja mislim Engleska je Premier Liga, i sin ulazi u sobi i kaže onaj, Babinho, Francuska je favorit. Što to ističem? Današnja ta generacija, svi mi mislimo, nebitno da kojim se poslom bavili, da mi to bolje procijenimo, kao koliko djeca nekad znaju. Ja sam sve vrijeme njega i ozbiljno, neozbiljno shvaćao, on je uporan bio da imaju mladu reprezentaciju, da imaju fenomenalne i pojedince i taj kolektivitet. Međutim, poslije sam se sve više raspitivao i onda sam i razgovarao sa Farkom Hadžibegićem, našim nekadašnjim selektorom i učesnikom samog svjetskog prvenstva 1990. godine u Italiji. I Fark je rekao da je to jedna reprezentacija Francuske, jer on živi u Parizu, koja dolazi na svjetsko prvenstvo bez uopće ikakvog opterećenja, bez pritiska. Oni se bukvalno igraju. Imaju i najmlađu reprezentaciju, pa Mbappé ima, ja mislim, 18 samo godina, 19, koliko. Sjaja je jedan tim koji su pokazali, bukvalno se igrali, evo, do ove finalne utakmice. Tako da sam se nadao da Francuska može daleko dogurati. Hrvatska, tradicionalno, imam te simpatije prema Hrvatskoj, eto, upravo zbog Marija Stanča, s kojim sam odrastao tu dole na Iliđi. I uvijek nekako, znate kako vežete neku reprezentaciju, i kad je igrao Vidović za Belgiju ili neki igrač iz Bosne i Hercegovine za drugu reprezentaciju, normalno da simpatišete na drugu reprezentaciju. I tad te riječi Čilijeve Stanča, kako smo nekad, uvijek smo joj zvanjali da Hrvatska nešto može. I onda smo mi u kući raspravljali i sad, kažem, imaju sve normalno ti statuse na putem društvenih mreža, Facebooku. On je bio za Francusku, ja za Hrvatsku. I tako je nekako ispalo da će se u nedlju sastati Francuska, Hrvatska. Sudar zaista dvije reprezentacije, sudar reprezentacije koja ima tu jednu mladost, hrvatska mladost, odnosno francuska mladost i hrvatsko iskustvo. Teško je zaista prognozirati. U sve te utakmice, bile 4 finalne i polufinalne i finalne, niko nije nekoga, Bog zna, nešto nadigrao, da je sada, da kažem, deklasirao. Sve to je bilo negdje izjednačeno, što su pokazali ove polufinalne utakmice, što će i finalna utakmica. I sada, kada bi gledali cijeli taj ambijent, možda da je bolji u hrvatskoj reprezentaciji, ali ono što je nama blisko, možda ga više pratimo preko portala Zapadnog susjedstva, možda manje pratimo atmosferu u francuskoj reprezentaciji. Međutim, ti su momci sjajni i možda čak... Za koga ćete vi upravo u nedlju navijati? Hoće li to biti Francuska ili ipak Hrvatska? I kako su vaše očekivanja? Ko će ove godine osvojiti prvenstvo? Uvijek idem u kontru s tim. Jedino kad je želio pitanje, ne, šalim se. Onda ste složili. Naravno, da ću navijati za Hrvatsku, ne znam...
Francuska jeste možda blagi favorit, možda 51-49. To će biti jedna repriza, revanš. Mi se svi sjećamo polufinalne utakmice svjetskog prvenstva u Francuskoj prije 20 godina, kada je Davor Šuker postigao gol, 1-0 je vodila Hrvatska, Turan nije čovjek dao nikad gola u životu, za 3 minute je postigao 2 gola i preokrenuo rezultat. Francuska otišla u finali i osvojila svjetsko prvenstvo. Didier Deschamps je tada bio kapitan reprezentacije, danas je selektor reprezentacije Francuske. Mnogo je tu nekih stvari zajednički. Ima još jedan detalj. Davor Šuker je bio najbolji strelac, Ćiro Blažević, Bosanac, je bio najbolji trener, a sada je Zlatko Dalić na čelu hrvatske reprezentacije, rođeni Livnjak, na najboljem putu da bude opet najbolji selektor. Dakle, nakon 20 godina može se desiti da Bosanac opet bude koji je pod hrvatskom zastavom, da bude najbolji selektor svjetskog prvenstva. Kažem i koliko što su simpatije većine građana, u stvari možda 90% u Bosni i Hercegovini, na strani zapadnih susjeda, normalno da ćemo navijati za Hrvatsku, i slučaj bi bilo kakve ove stvari koje se dešavaju popratne svakom načast. Ali treba se izdići. Da Hrvatska nije prošla, za koga bi onda navijala? Pa je li to ipak Francuska? Pa da, iako ne znam sada... ono, Francuska mi jeste bliža s obzirom da nekako su mi ovi draži igrači, mladost i sve to, ne kažem da nisam neki ljubitelj poseban engleski, koji su odigrali solidno, iznenadili su, došli su do polufinala, malo je falo, oni su samo jednom bili prvaci 1966. godine, ali evo sudar dvije ekipe, jedne koja nikad nije osvajala svjetsko prvenstvo, ali je bila skoro na svim prvenstvima, ja mislim samo u Južnoafričkoj republici Hrvatska nakon sticanja nezavisnost nije bila, dok Francuska je bila, Francuska je osvajala. E sada, kažem opet, vidjet ćemo, ali vrlo, vrlo, vrlo neizvijesta utakmica i bit će i zanimljiva utakmica za treće mjesto u subotu između Belgije i Engleske, da vidimo da li se Belgijanci mogu vratiti. Imali su oni velike ambicije, sjajan tim, vrlo iskusan. I oni su bili neki, opet kažem ti, neki potajni favoriti uz Francusku, međutim naletli su na njih i zasluženo su eliminisali. Opet ponavljam, zaista spektakularno svjetsko prvenstvo. Mjesec dana smo bili uz njega, nedostajeće nam i... Onako, kogod da pobjedi, kogod da osvoji svjetsko prvenstvo, zasluženo svakako. Pa zasluženo, jer obje reprezentacije su zaslužile i nijedna reprezentacija neće i taj poraz, bio to da budu viceprvaci Francuzi ili Hrvati, to uopšte neće biti tragedija. Nema veze, došli su do izvora, sve to stoji. Francuska vrlo mladu reprezentaciju ima i za 2 godine na evropskom prvenstvu ili za naredne 4 u Kataru će biti glavni favoriti. Sjajno imaju reprezentaciju koja samo može biti bolja kroz ove godine. Dok u Hrvatskoj je jedna generacija koja jeste odlazeća, ali nikad se ne zna ko zapadni susjed i općenito da našim prostorima mi imamo uvijek talente i moram istaći vjerovatno, ukoliko Hrvatska osvoji, da će biti Modrić najbolji igrač, dobit će zlatnu loptu i pokazao je zaista jednu sjajnu igru, ali eto, bilo je i otkrovljenja, sjajno igrao Rebić i ostali igrači, Mandžukić, što se očekivalo od njih vida, golman Subašić, sjajno nešto i blago, ja kažem, uvijek se vraćam, taj plasman Hrvatske, kada bi sada napravila se neka anketa širom svijeta, koliko ljudi znaju za Hrvatsku od sinoć, možda je znalo populacije, možda 4%, parafrazira na pamet, nakon sinoćnjeg plasmana u finalu. Jer vraćam se, još jedan moram detalj ispričati. Kad su 1998. godine bili treći na svijetu, to sam ja često ispominjao, ali to je činjenica. Ja sam godinu poslije bio na hađu u Meki i sada među milijone ljudi dolaze u hrvatskim dresovima. Sjećam se dobro, Šuker na dresovima, mali Arap Tavafi oko Čabe i dres Hrvatske. Nikad ne bi bio vjerovatno hrvatski dres tu prisutan da nije tog trećeg mjesta bilo 1998. u Francuskoj. Šta hoću reći, koliko je ta popularizacija sporta jedne države učinjeno kroz ovaj plasman. Duše Hrvati od naših zapadnih susjeda uvijek su imali najbolje sportske ambasadore. Nije to samo riječ o futbalu, košarci, rukometu, tenisu, u vaterpolu. Sjajni. U mnogim sportima. Jeste, sjajni. I samo nam trebaju biti primjer kako treba raditi da mi ovdje u Bosni i Hercegovini, koji smo isto talentirana nacija, iz kojeg razloga govorim,
jer naši ljudi s naših prostora godinama nastupaju za te reprezentacije, da li za zapadne, da li za istočne susjede, da li za Sloveniju, Belgiju ili već koju neku četvrtu, petu zemlju. Ipak imamo te talente. E sad, kad ovdje nam se uvijek vraćamo da imamo bolji sistem, bolju organizaciju, da više izvajamo za sport, možda bi se mogli nadati rezultatu. Ali evo opet kažem, jedna država sa, ja mislim, 4 miliona koliko ima Hrvatska stanovnika, da igra u finalu svjetskog prvenstva i protiv jedne Francuske koja je vele sila sportska, to je velika, velika stvar. Nadam se da ćemo i mi tako nešto doživjeti, naša reprezentacija. Pa vidjet ćemo, eto, Robert Prosnečki predvodi pa da nam vrati, ko što je naš Bosanac, Dalić odveo zapadne susjede, da on nas odvede u Katar za 4 godine. Ono što moram da napomenem i što moramo da podsjetimo naše gledalce, u ponedjeljak kreće i snimanje vašeg filma. Jest. Zaista, jedna sjajna priča koja me drma vrlo emotivno iz razloga. Ja sam sve ove godine pratio ta dešavanja kod Želimira Vidovića Kelija, čuvenog fudbalera Sarajeva, koji je 17. maja ovdje u Kasidolskom nestao. Poslije su nakon godina i godina nađeni posmrtni ostaci. I pratio sam i dok sam radio o Vazu, Ljiljanu, na Hajatu, bilo gdje pisao, u knjizi svojoj Sportski vremeplov, uvijek sam imao želju napraviti film. Međutim, stica nekih okolnosti, znate sami, treba tu podrška, treba tu produkcije, sve ostalo. Ja sam to pripremao i nedavno kada sam imao jedan sastanak sa našim uvaženim književnikom Mirsadom Sinanovićem, koji je trenutno izvršni direktor na televiziji Sarajevo i koji je angažirao protekli mjesec dana, sam tu prisutan sa emisijom Topu Mundijal. On su zaista objeručke televizije Sarajevo je prihvatila da realiziraju taj film. Ja sam imao spreman manje više scenarij koji je doradio reditelj filma Namik Vatrenjak. Tu se sva tehničko osoblje, odnosno produkcije televizije Sarajevo uključilo. Međutim, ja ne mogu da vjerujem, kada sam prvu informaciju u subotu objavio putem samo Facebook mreže, poslije su neke kolege prenijele i evo svakodnevno dajem intervjue, toliko je izazvalo to pažnju. Moram odmah ovdje reći da sam dobio zaista veliku i podršku i gradske uprave na čelu sa predsjedavajućim vijeća Igorom Gavrićem, s kojim sam bio neki dan, kantonu isto Sarajevu, koji će vjerovatno biti dio tog projekta, i kanton i gradska uprava, a da ne kažem porod Savidović, ovom priliku im se puno zahvaljujem, i Borjani, Mijani, Dajani, ali moram jednu stvar podijeliti, tu me nekako ta emocija drma sve vrijeme, svako jutro moram, doslovno otplaćem ujutru, jer još taj scenarij zatežem, i hvala zaista svima, i Farhu Hadžibegiću, Jedinu Bahtiću, Jamuru Mašoviću, i zaista Mehmedaliju Ziliću, ljudi se javljaju, ljudi se danima javljaju i stavljaju na raspolaganju da budu, ljudi su pušna juče, općini Stari Grad, da budu dio ovoga filma, da pričaju o heroju ovog grada, koji je, vraćajući se iz Koševa, spašavajući ranjene građane Sarajeva, nestao, poslije se ustanovilo da je bio ubijen, jer je Kelly, ja imam običaj reći, igrao i živio do posljednjih daha za grad Sarajevo, i to je najmanje što juče reče naš uvaženi ministar pravde u kantonu Sarajevo Mario Nedačić, kaže, Muhamede, kaže, hvala Bogu da se neko osjetio, da se odužimo tom čovjeku. Presretan sam, u ponedjeljak, odnosno utorak, krećemo sa snimanjima, manje više sve je organizovano, s tim da moram što prije krenuti u realizaciju, da pohvatam ove naše igrače, Hadžibeg živi u Francuskoj, Bahtić u Australiji, i ovi naši bivši suigrači, Kelijevi koji su Sarajevi, koji su za Želju igrali, i bivši reprezentativci, koji su tu, da ih što prije snimim i onda poslije da slažemo i onda vidjet ćemo ono kada će biti u etar. Bližimo se, odnosno kraju našeg druženja. Ja vama svakako želim puno sreće kada je riječ upravo o ovom filmu, ali da pred kraj nekako prognoziramo i taj rezultat u nedjelju. Možemo. Pa dobro, obzirom da niko nije nikoga uvjerljivo pobjedio, ne bi volio da bude produžetak iz penala zbog emisije, jer treba ići 7.15, onda bit će pomjeranje termina. Šalim se. Pa bit će neizvijesto. Bog zna kako. Ne bi nikom dao neka prednost da bude 2 golova. Evo, rekao sam, bit ću za Hrvatsku i evo, nek pobjede 2-1.
Dakle, 2-1 za Hrvatsku. 2-1, nek donesu taj naslov u Hrvatsku i svi ćemo proslaviti na dostojanstven način, jer to su naše komšije i trebamo biti jedni uvijek uz druge. I evo, sinoć Dalić je rekao, zahvaljuju se svim navijačima i u Hrvatskoj, i u dijaspori cijeloj, naravno, i u Bosni i Hercegovini. Svakako, Bikiću, hvala puno na izdvojenom vremenu. Također, hvala na pozivu.